Dobro Dobroveče, dragi YouTube followeri. Ja ću večeras govoriti o tome kako treba da se ophodimo prema pušačima i da li je istina ono što otac Jojl Bulatović ili Jošo Bulatović zbunjuje ljude da pušači treba da se sahranjuju van groblja i da su to teški grešnici. Vladika Nikolaj Vilimirović je pušio, otac Aleksandar Šmeman je pušio, mnogi grčki teolozi su pušili, sveta Marija Skorpcova, svetiteljka je pušila, napisala je mnoge knjige, ja se ne slažem sa sadržajem, ali ona je sveta. Znači, kad čovjek puši, on se škodi samo svom zdravlju, fizičkom. E sada, nekada može se i rastrojiti psihički, utiče na dušovno zdravlje, ali ne možemo ga sada diskriminisati i ne dati mu sve to pričešće. Nije to grijeh i nisu sveti oci govorili protiv pušenja zato što tada nije bilo cigareta. E sada, kada strogo postupamo prema pušačima, to većinom iz dokonosti. Znači to rade ljudi koji zaista ne zna šta će da rade od sebe, pa tako nalaze neka duhovna čada, pa im pričaju većinom bajke i basne, Uh, pušenje je porok, ali nije grijeh, nije smrtni grijeh. Znači čovjek uh, ne treba pušenje da ispovijeda, uh, zato što pušenje spada u lošu naviku, kao što je, recimo, loša navika, uh, recimo, kad čovjek lomi prste, uh, kad čovjek uh, ponavlja istu rečenicu, uh, nekad svojom krivicom, nekad i zaborava. E sada ne možemo čovjeka osuđivati zbog toga. Uh, sada, pušenje je prisutno u mladoj generaciji, među starijim ljudima i, znači, pušenje je prisutno su, u, svim, u svim dobima životnog uh, razvoja i bolje je ne pušiti nego pušiti, ja ne stimulišem pušenje, ali drastično ne mogu da osudim pušače i ne slažem se sa tim da kažem, duhovnjacima, zabavljačima, poput oš, oca Joša Bulatovića i još nekih duhovnjaka u regionu koji kažu, e, ne mogu pušači da uđu u crku, ne smiju se prečestiti, ne smiju da se sahrane na groblju i tako dalje. To je nedostatak ljubavi. Znači, prvo otac Jošo ne vjeruje u to, on je baš zabavljač, on je cool lik, ali on tako zabavlja narodne mase, kao ono što je rekao da Ovaj, da su crnogorci srbi koji su pocrnjeli, to je za dječji vrtić ili da će milijardu kineza ući u pakao zato što su kinezi i tako neke, neke fikcije. To je zabavno i to, to nama treba, treba da čujemo ovaj, to. Zašto? Zato što ovaj, nekada nam dosadi da čujemo eh, suvu teologiju, suvoparnu, pa hoćemo nekad Joša Bulotovića da se malo nasmijemo ali nikako ozbiljno to ne smijemo doživjeti. Znači, vi koji pušite, ovaj, ugrožavate samo sebi zdravlje. Vi ne ugrožavate nikoga, vi ne ugrožavate duševno zdravlje. Znači, vi, vi ste vjernici, mi vas volimo, nada sve vas volimo, poštujemo vas. Ne možemo sada reći, ako vi pušite, da ste vi manji vjernici, manji pravoslavci od nas. Da je pušenje haram, Znači nismo toliko rigorozni i nemamo mi pravo da osuđujemo. Mi e, se ne slažemo sa vašim navikama, ali mi vas ne osuđujemo. Nada sve mi vas volimo i e, pozimamo vas na pokajanje, ali iz drugih razloga. Znači jednostavno ovaj, trudnice pogotovo nemojte da pušite. Ako imate malu djecu nemojte da pušite. Ali ovaj, Uh, eto to, da se oslobodite te, te navike, ali pozivamo vas na pokajanje zbog drugih grijeha, ne zbog pušenja, recimo uh, uh, u dosta prilika vi ćete u cigareti da nađete utjehu, a pokušajte na neki drugi način, znači uh, oslobodite se ostalih grijeha i možda ćete se i tog poroka osloboditi. Da je pušenje jedini grijeh, onda bi svi bili u raju, znači uh, ne možemo tako lako osuđivati. Uh, draga braćo i sestre, pušenje je porok, nije grijeh, pušači se mogu pričestiti. Pita me jedan kolega, sveštenik, da li ti pričešuješ pušača? Ja ga pitam, da li ti pričešuješ grešnike? Pa što to znači? Pa svaki čovjek je grešnik. Da li se ti pričešuješ? Zato što je i on kao čovjek grešnik. Znači, nema čovjeka koji živi da ne griješi, samo je Bog bez grijeha i njegova pravda je E, istina, njegova riječ je istina, njegova pravda, pravda vječna. E sada e, pričešćujemo alkoholičare, pričešćujemo narkomane, pričešćujemo pušače, pričešćujemo bludnike, pričešćujemo sve ljude koji k nama dođu, samo one koji su isključeni iz crkvene zajednice, koji su anatemisani. Ne možemo, znači ne možemo pričestiti anatemisane ljude, pogotovo od baseljenskog patrijarha, od carigradskog patrijarha i one ljude koje je taj anatemisani rukopoložio na zovi. Znači, i koji se prečešuju kod njega. A ostali svi mogu sa pokajanjem. Zato postoji sveta tajna ispovijesti. Pušenje nije grijeh, pušenje je porok. Neka vas Bog sve blagoslovi i čuva. Amin.